Vinkovački plivački klub nastavlja nizati sjajne rezultate. Na Delfin Cup održano proteklog vikenda u Adi s trenerom Zvonimirom Pinterom putovalo je 18 plivača i plivačica. Una Vidaković osvojila je zlato i srebro, Leon Čugura srebro i broncu, kao i Antoni Piperković, a Domagoj Šego dva srebra. Do dvije bronce doplivao je Jurica Dragun, a do jedne Damir Sukob. Uspješna je bila i muška štafeta na 4x50 mješovito u sastavu Sukob, Čugura, Šego i Piperković, koja se okitila broncom. Na Delfin Kupu u susjednoj Srbiji sudjelovalo je ukupno 18 klubova iz Rumunjske, Kenije, Hrvatske, Mađarske te zemlje domaćina, odnosno ukupno čak 194 natjecatelja.